Assalamu alaikum i dobro večer. Gledate vijesti. Aprilske penzije u Federaciji BiH biće uvećane za 4,5%. U kaknju ove godine 8 miliona konvertibilnih maraka za kapitalne projekte. U mjestu Rojin Potok u toku radovi na rekonstrukciji Mekteba. Večeras počinje ljetno računanje vremena. Aprilske penzije u Federaciji BiH biće uvećane za 4,5%, potvrdio nam je Mustafa Trakić, predsjednik Saveza udruženja penzionera Zeničko-dobojskog kantona. Aprilske penzije biće isplaćene u maju, a povećanje će retroaktivno biti obračunato od januara ove godine. Prema našim informacijama, a te informacije su doista vjerodostojne, penzionere sleduje znači povećanje aprilskih penzija još za 4,5%. Isto je još može biti najradosnije, znači konačnom odlukom koja sleduje za usklađivanje redovno, znači usklađivanje penzija koja će se donijeti 15. aprila. Moguće je da ta iznos i bude u neznatnom procentu i veći. Znači mi doista vjerodostojno možemo reći penzionerima da u istinu će biti još 4,5%, a konačnom odlukom moguće da to i bude i nešto većim procentom. Općina Kakanj kontinuirano radi na poboljšanju uslova života svojih građana. Kroz realizaciju različitih projekata, uglavnom onih infrastrukturnih, svake se kalendarske godine napravi određeni pomak. Za tekuću godinu planirani su brojni projekti, a neki od njih realizovat će se po osnovu kapitalnih ulaganja. Kada su u pitanju infrastrukturna ulaganja u 2023. godini, u budžetu općine Kakanj za kapitalna ulaganja planirana su sredstva od oko 8 miliona maraka. Radi se o većim projektima čija će realizacija doprinijeti unapređenju uslova za svakodnevno odvijanje saobraćaja i otkloniti određene infrastrukturne nedostatke. Prije svega to je most u Modrinju koji smo delegirali, licitirali prošle godine, završili javnu nabavku. I evo koliko danas ekipe su izlazile na teren, trebaju da izvrše to početno iskoličenje trase i da u narednom periodu možemo odlučiti kada će biti dan, kada će ući u radilište početi sa prvom fazom izgradnje tog objekta, a prva faza jeste u stvari most i pristupni put za taj most. Obzirom da ovaj projekat je puno složeniji i tretira i prelaze preko saobraćajnice, odnosno preko pruge. I ove će se godine kroz infrastrukturne projekte raditi na poboljšanju turističke ponude na području općine Kakanj, a to se posebno odnosi na Kakanjsku vazdušnu banju Ponijere. Također ono što je specifično, što je prošle godine na čemu smo čitavo vrijeme radili i općina Kakanj, nadležne službe, zavod i javno-kulturno-sportski centar, jeste u stvari instalisanje novog ski lifta. Projekat vrijedan otprilike 2 milijuna 200.000 konvertibilnih maraka, finansiran sa nekoliko izvora, sa federalnog, kantonalnog i općinskog nivoa ovdje. Nešto što smo dugo čekali, obzirom da je ovo star ski lift koji trenutno koristimo, a općina Kakanj i Ponijere kao jedino skijalište to konačno zaslužuje. Očekujem svakako implementaciju projekta asfaltiranja puta kroz Ponijere, otprilike neki 1.300.000 konvertibilnih maraka. To je projekat koji implementira resorno kantonalno ministarstvo i Direkcija za ceste Zeničko-dobojskog kantona. Nastavak rekonstrukcije glavnog vrelovoda i proširenje mreže daljinskog grijanja projekat je koji će svoju realizaciju nastaviti i u ovoj godini, a za ovu su namjenu već opredjeljena određena sredstva. Izgradnja i rekonstrukcija puteva na području općine kao i ulaganja u opremu javnih preduzeća još su neki od projekata koji su planirani u tekućoj godini. Proces pripreme projektno-tehničke dokumentacije također je aktuelan i on će pokrenuti realizaciju i dugo očekivanih novih projekata. Radi se o projektu i tenderu koji je proveden, projektu rekonstrukcije ulice Branilaca, znači ove ulice gdje se nalazi općina Kakanj. Također radi se o izradi projektne dokumentacije uređenja kružnog toka kod zgrade suda i policije, obzirom da je prošle godine kupljena jedna kuća i želimo ovaj kružni tok da proširimo, da ga učinimo adekvatnim za saobraćaj.
Svakako je to projektna dokumentacija uređenja korita rijeke Zgošće od benzinske pumpe HIFA do objekta Real i u ideji nam je na ovom području da radimo javnu garažu, znači etažnu garažu, obzirom da imamo problemi sa parkinzima. Ono što je meni specifično i jako bitno jeste da smo otvorili priču i radimo na izradi prije svega projektnog zadatka kako bismo mogli napraviti konkurs za izradu idejnog, a onda i glavnog projekta zatvorenog bazena na području općine Kakanj. Svaki urađeni projekat na području općine je važan, bilo da se radi o rasvjeti, kanalizaciji, vodovodnoj mreži, putevima ili bilo kojem drugom projektu, najbitniji parametar po kojem možemo kazati da je realizacija neke aktivnosti uspješna su zadovoljni ljudi. Kada se riješe svi segmenti, a koji su za običnog čovjeka vitalni u smislu kvalitetnog življenja, onda ćemo se svakako radovati i realizaciji onih projekata koje nazivamo vizionarskim, a po kojima ćemo biti prepoznatljivi izvan granica općine. Prema posljednjim podacima Udruženja doktora porodične medicine Federacije BiH u BiH nedostaje oko 50% specijalista porodične medicine, a odlazak iz zemlje iskusnog stručnog medicinskog kadra trend je koji zdravstvenom sistemu stvara probleme u funkcionisanju. Ocijenila je ovo predsjednica Liječničke komore Federacije BiH Amila Bečirević. Kako naglašava, nedostatak novog kadra kao i odlazak liječnika iz Bosne i Hercegovine stvara i duge liste čekanja. Jedan liječnik skrbi o najmanje 2000 pacijenata, a tokom radnog vremena umjesto 35 pacijenata pregleda njih i do 70. Liječnička komora već nekoliko godina apeluje na nadležne i traži da se prime svi nezaposleni liječnici na neodređeno vrijeme, kao i da se u radni odnos primi 1000 medicinskih sestara i tehničara, te da se konkursna procedura pojednostavi. Potrošačke cijene u Bosni i Hercegovini u februaru su u odnosu na prethodni mjesec ove godine u prosjeku zabilježile rast za 0,4%. Na godišnjem nivou u februaru ove godine u odnosu na februar lani u prosjeku je zabilježen rast nivoa cijena za 12,9%. U februaru u odnosu na januar ove godine u prosjeku je zabilježen rast cijena hrane i bezalkoholnih pića za 1,3%, alkoholna pića i duhan skuplji su za 0,9%, namještaj i kućanski uređaj za 0,7%, zdravstvo za 0,7%, restorani i hoteli također za 0,7% te ostala dobra i usluge za 0,6%. Podaci su ovo Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine. U džematu Kraljeva Sutjeska, tačnije u mjestu Rojin Potok, u toku su radovi na rekonstrukciji mekteba. Radove koji obuhvataju kompletno unutrašnje i vanjsko uređenje mešhida finansiraju mještani, ali i donatori te određeni privredni subjekti. Krajem 70. godina prošlog stoljeća u mjestu Rojin Potok izgrađen je mekteb u kojem su džamatlije nesmetano obavljali vjerske aktivnosti. Zbog dotrajalosti, ali i funkcionalnije opremljenosti, bilo je neophodno izvršiti njegovu rekonstrukciju. Naime, mještani su odlučili pokrenuti aktivnosti uređenja unutrašnjeg i vanjskog prostora kako bi svoje vjerske obaveze izvršavali u ugodnijem i kvalitetnijem ambijentu. Tako da je evo došlo vrijeme da se mekteb, da ga renovira. Uz pomoć mještana uvijeka Rojnog Potoka, naši ljudi koji su vani i koji nisu ovdje ka učestvuju sa mnogo sa dosta donacija, tako da smo uspjeli ovo, evo što vidite, ovo je sve obnovljeno, novo, ako Bog da, kasnije ćemo i okolo utopljavati mektebe. Da se zahvalim ovim donatorima, posebno recimo ovim recimo, koji su živjeli ovdje pa se oselili negdje tamo, recimo čak imamo donatori iz Amerike, čak iz Njemačke, Austrije, ovi svi što radi odavdje, pa onda recimo evo vam iz Visokog jedan koji je najviše darovao sve materijal. Ja ovdje rođen čovjek, oselio tamo i on je darovao sve ovaj stiropor recimo iznutra, gore rigips ploče, vas materijal što je trebalo za unutra i darovo je materijal za Ivani. Nakon što su završili radove koji podrazumijevaju zamjenu stolarije, unutrašnje uređenje te adekvatno zagrijavanje prostora, kako je planirano, mještani će uraditi i vanjsko utopljavanje mekteba. Planiramo ako Bog da poslije Ramazana, dok vrijeme dozvoli, i vanjsku fasadu, zamjenu krova, uređenja,
znači ovog područja oko Mekteba, izgradnja, rekonstrukcija pratećih objekata. Znači jedna mala ideja prerasla u nešto veliko. Nakon završetka svih planiranih radova, oko 70 domaćinstava Rojnog potoka će imati adekvatne uslove za odvijanje vjerskog života na ovom području. Ljetno računanje vremena počet će večeras s pomjeranjem kazaljki na satu za 1 sat unaprijed. Kazaljke na satu bit će pomjerene sa 2 na 3 sata. Ljetno računanje vremena počinje posljednje nedjelje u martu, a završava se posljednje nedjelje u oktobru. Svrha ljetnog računanja vremena je ekonomske prirode jer se smatra da se dodavanjem jednog sata periodu dnevnog svjetlo povećava produktivnost i smanjuju troškovi za rasvjetu. U kabinetu gradonačelnika Visokog Mirze Ganića potpisan je ugovor kojim je grad Visoko obezbijedio sredstva u iznosu od 95.000 km kao transfer za utopljavanje zgrada kolektivnog stanovanja putem upravitelja javno-komunalnog preduzeća Visoko. U pitanju je program ulaganja sredstava iz Fonda za zaštitu okoliša Zedo kantona na području grada Visoko. U Zenici su u toku radovi na rekonstrukciji ulice Ivana Gundulića. Grad Zenica je za realizaciju projekta rekonstrukcije ulice Ivana Gundulića izdvojio sredstva u iznosu od 376.158 km. Prethodno je u ovoj ulici riješen problem oborinske kanalizacije i rekonstrukcije stare vodovodne linije. U uredu načelnika općine Žepče korisnicima koji su ostvarili pravo na dodjelu sredstava po javnom pozivu iz 2022. godine uručene su odluke o dodjeli novčanih sredstava za stambeno zbrinjavanje mladih koji žive na području općine Žepče. Sredstva su namijenjena za unutarnje uređenje i pokrivanje porodičnih kuća u izgradnji, a ukupan dodijeljen iznosi 80.000 km. Cilj ove mjere je, kako je saopšteno, mladima osigurati egzistenciju i ostanak u rodnom mjestu. U večerašnjem izdanju vijesti toliko. Hvala na pažnji i doviđenja.